Pozdrav svima, moje ime je Mija i danas ću vam predstaviti novu digitalnu knjižnicu Oxford Reading Club koja sadrži više od 700 stupnjevanih lektira na engleskom jeziku za sve razine engleskog jezika. Istražite sa mnom digitalnu knjižnicu. Niste sigurni gdje početi? Napravite kratki inicijalni test, otkrite na kojoj ste razini znanja i čitajte vama prilagođene naslove. Knjižnicu možete pretraživati po ključnim pojmovima, žanrovima i razinama jezika. Danas biram naslov The Game iz kolekcije Oxford Read and Imagine. Mlađi čitatelji će uživati u interaktivnom čitanju u 5 koraka. Svaki naslov možete istovremeno čitati i slušati, te birati između britanskog i američkog dijalekta kao i brzine slušanja. Ukoliko naiđete na nepoznatu riječ, upišite ju u Oxfordov digitalni rječnik, pronađite njeno značenje i primjere upotrebe. Dok čitate, izrađujte vlastiti rječnik, bilježite ili snimajte bilješke, uradite zadatke kako biste provjerili razumijevanje pročitanog. Pratite svoj napredak, skupljajte značke, čitajte, učite i zabavljajte se. Digitalnu knjižnicu možete koristiti u različitim oblicima nastave i na taj način ne samo obogatiti svoju nastavu, već i potaknuti svoje učenike na čitanje van nastave. Isprobajte Oxford Reading Club, obratite nam se na mail na ekranu i zatražite svoj privremeni kod.